najprije se zahvaljujem što ste se odazvali našemu pozivu. Mislim da vas je i glasnogovornik vlade izvijestio. Malo prije je završen sastanak vladajuće većine u vladi i na kojem sastanku su doneseni jednoglasno zaključci koje ću vam pročitati ili prepričati, a koji su zaključci doneseni jednoglasno i kojim se zaključcima podržava vlada u svemu onome što je do sada napravila i u aktivnostima koje su pred nama. Dakle, mi u vladajućoj većini i u svim klubovima vladajuće većine najoštrije osuđujemo ničim izazvanu rusku agresiju na Ukrajinu i njen suverenitet i teritorijalni integritet i pozivamo Rusku federaciju da odmah prestane sa vojnim napadom na Ukrajinu. Mi držimo kako je ruski napad apsolutno neprihvatljiv i predstavlja grubo kršenje suvereniteta Ukrajine i, što je posebno važno, podriva temelje međunarodnog poretka. Svjetski poredak koji je podrazumijevao globalnu sigurnost pod okriljem Ujedinjenih naroda i Vijeća sigurnosti ovakvom agresijom Ruske federacije na Ukrajinu se ruši i praktično nestaje pred našim očima. Ono što je još važno istaknuti, ta se agresija kojom se podriva taj uspostavljeni međunarodni poredak događa se za vrijeme jednomjesečnog predsjedanja Rusije Vijećem sigurnosti. Time ova situacija u kojom bi Ruska federacija trebala posebno brinuti o svjetskoj sigurnosti dobiva još posebnu dimenziju. Izražavamo punu solidarnost sa ukrajinskim narodom, sa Ukrajinom, jer smo kroz slične prizore i agresiju prolazili mi u Hrvatskoj prije 30 godina. Kao što znate, poslijepodne je sazvan izvanredni summit Europskog vijeća na kojemu će biti nazočan i predsjednik vlade Republike Hrvatske i dogovoreno je da u potpunosti on u ime vlade Republike Hrvatske podrži paket sankcija Europskog vijeća Europske unije. Također smo posebno raspravljali na našom sastanku o potrebi i spremnosti Hrvatske za humanitarnoj i tehničkoj pomoći Ukrajine, te smo naglasili, s obzirom na naše iskustvo prije 30 godina, da smo spremni prihvatiti eventualne i moguće ukrajinske izbjeglice. Također smo se dogovorili i već u 13 sati počinje sjednica vanjsko-političkog odbora Hrvatskoga sabora, na kojoj će se sjednici predložiti već ranije komunicirana deklaracija o Ukrajini, s time što će, s obzirom na najnovije aktivnosti, ona sada biti i ažurirana i posebno će voditi računa o zaključcima koje vam ja upravo u ime vladajuće većine i prenosim. Ono što želim istaknuti, a što navode i govore vojni stručnjaci u Hrvatskoj i svijetu, da je ovo najveći kopneni rat u svijetu nakon Drugog svjetskog rata. I da stoga ta situacija u kojoj se našla Ukrajina zahtijeva i traži punu solidarnost, razumijevanje svih država, ne Europske unije, nego cijeloga svijeta. U tom smislu i mi
kao država koja ima posebne prijateljske odnose sa Ukrajinom. Prije 6 dana smo obilježili 30 godina od uspostave diplomatskih odnosa između naše dvije države. Država koja nas je, priznala među prvima, prije nego što su nas priznale države tada Europske zajednice, doista od nas u Hrvatskoj zahtjeva solidarnost, razumijevanje i pomoć koju sam malo prije spomenuo. Prema tome, za sutra je u Hrvatskom saboru predviđena rasprava o deklaraciji o Ukrajini. Ja sam se umeđuvremenu čuo sa gotovo svim predsjednicima klubova i vladajuće većine, a i oporbenim klubovima, iz ovako jednog preliminarnog razgovora ocjenjujem da će doista podrška toj deklaraciji biti jednoglasna. Najavljujem raspravu koja će se održati isključivo po klubovima, a pravo svog sudjelovanja u raspravi imat će i zastupnici koji su nezavisni, nisu u nijednom klubu. I mi bi sutra, kako je inače predviđeno glasovanje, deklaraciju usvojili negdje oko 14 sati u toku dana. Evo, u najkraćim crtama sam vam iznio naše zaključke koje smo raspravili na sjednici vladajućih klubova zajedno sa predsjednikom vlade.